Dan kada si sjeo za stol, obilježio je na život nepovratno. A sve je trebalo ispasti prelijepo, obiteljski, ljudski. Tako je i započelo. Na plitkom tanjuru stajao je duboki. I žlice i vilice i ona mala žličica za desert. A taj desert trebao si biti ti do kraja i moga i tvoga života. Odjednom jauk, kratak, ali učinkovit. Još nisi ni juhu pojeo, onu finu, prozirnu, sa ponešto tijesta u sebi. Okrenula sam glavu, baš prema tebi. Nisi obamro, nešto ti se čudno dogodilo, nešto te zapeklo, ali mislio si, nije to ništa pročić. Mislila sam i ja. Dani su išli. Vrijeme više nije cvjetalo. A ja sam potonula poput one prastare lađe. Ostala negdje između dna i površine. Čekala sam. Pitam se kog. I vjerovala sam. I vjerujem i danas da ono što sam tog trenutka čula, što je iz tebe izašlo, da će se vratiti, da je povratak uvijek moguć. Ako ne izgubiš ono povjerenje, ako ne ostaneš u strahu, ako se ne bojiš vidjeti sutra. Kada je došla noć i kada sam sve prozore zatvorila, tada me je nešto obišlo, nešto sjelo na mene, nešto me pritislo poput najtežeg kamena. Ja se ne sjećam, morala bih nekog pitati. Šta sam tada mislila, šta sam tada pričala? Jedino čega se sjećam, to je ona unutarnja kiša koja je umjesto suza padala. Zbog koga je to nastalo? Zbog koga sam ja zapravo plakala? Zbog tebe ili zbog sebe? Zbog oboje nisam, jer duplo se ne može plakati. Uvijek čovjek nekako sebe stavi na prvo mjesto. Znam da sam tada prvi puta poljubila, doista poljubila pod. Znam da sam puzala
poput one najranjenije vučice. Znam da sam i kosu savijala u neki čudni oblik. Bila bi najradije uzela škare i sve odrezala. Prerezala onu vrpcu koja je davno prerezana, da nas odvoji, ali da nas ipak drži zajedno. Moje jedino blago, spušteno na dlan. Zar si s moga dlana otišao, kliznuo i pao, polomio kost? Ne povezujem svoju priču, ne povezujem ni događaj. Samo znam da su nečije ruke završile na mom ramenu. Primile me za lice, protresle i rekli ne možeš ovako. Čije su to ruke bile? I što je značilo ne mogu ovako? Ako ne mogu, kako mogu? I što ću jednom, ako sve završi, da nestanem u mraku, da se sakrijem u nekoj dalekoj, dalekoj zemlji, u kolibi, da uđem u podzemlje, da se uzdignem na nebo ne mogu, jer prije vremena ništa ne dolazi. Ne mogu proklinjati ni sudbinu, jer ne pojmim što bi ona trebala biti. Ne mogu proklinjati ni scenarij, ako ga itko napisao. Rekla sam sebi u nekom drugom životu jedino moje blago. Rekla sam sebi, ako ovog puta nije uspjelo, jesmo li dovoljno proveli vremena jedan pored drugog? Jesu li naše stepenice bile od papira? Jesmo li ikad zajedno gledali u mjesec? Jesmo li ikad pjevali istu pjesmu? Možemo li reći da smo nešto nezamjenjivo? Zar samo zato što su nas zanimali isti interesi, što su nas povezali neki čudni ljudi koji nose krvna zrnca? Da, ti si bio moje crveno, a ja tvoje bijelo krvno zrnce. Danas ni ne diš. Možda isprekidano, plitko, možda nikako, možda samo mislim da ulazi zrak u mene, ali vjeruj, tog sam trenutka postala zrak. Željela sam otići poput vjetra. Željela sam da me nešto odnese, da ne vidim nijedno više jutro, da ne pozdravim sunce, jer sve ono što je bilo čarobno, sve ono što sam zamišljala da ću doživjeti s tobom, u jednom treptaju
moga oka nestalo. Kako je malo dovoljno da sve postane krvava iluzija, da iz očiju više ne idu suze, nego se izlijeva krv i ostavlja trag na našim obrazima. Više ju nemamo potrebu ni obrisati. Osjećam se kao u balonu, zatvoreno, skučeno, izmučeno. A naći ću ja tu iglu. Obećavam ti, dragulju moj. Neću te prozvati plavim safirom. Prozvaću te onim što sam te uvijek osjećala, to je crveni rubin. Jer mi smo isprepleli prste jedne noći prije ponoći. I tada sam brojila koliko prsti imaš na nogama. Sve sam ih izbrojila i prebrojila se. Jer sam te voljela prije nego si došao. Čak sam znala kako izgledaš, kako ćeš izgledati kad vrijeme na tebe padne. Meni si uvijek isti. Obećavam ti. Igla je toliko blizu, a balon samo što ne pukne. Zrak samo što ne uđe. Dijelilo nas je jedno obično staklo. Izgledalo je sve poput zatvora. I znaš onu sliku kada ljudi prislone dlan na dlan. Misle da se dodiruju. Govori li to da je sve ovo što živimo običan zamišljaj? Da nas je iluzija prevarila? A mi smo je tako kruto vjerovali. Može li biti da nas iluzija može i uništiti? Može. Kad sam te odnijela, uzela iz ruku djevojke u bijeloj kuti. Bio si toliko malen, manji od one kapi koju jedva čovjek primijeti na jutarnjoj rosi. I ja sam te zato i nosila, poput rubina. Uvijek si spavao na mojim grudima, stopljen, uronjen u mene. Ništa tebe ne može od mene uzeti. Ne može nas ništa ni odvojiti. A imamo i trećeg, imamo i četvrtog. Ima nas dovoljno. Okružili smo te. Ne zato da uzmemo nešto od tebe. Okružili smo te ljubavlju.
Što bi ljubav učinila? Da je na mom mjestu. Odustala sigurno ne bi. Posustala još manje. Precijenila se nikada. Ocijeniti se ne zna. Ljubav bi rastjerala sve oblake. Obrisala sve mrlje. Ljubav bi postala ono što nedostaje. A što može i tebi i meni nedostajati? Nokte imamo, ruke imamo, noge imamo. Ništa nam još nije ispalo. Ništa još nismo izgubili. Dok se sve može vratiti. Pa mali moj Rubinu, Rubinu moje duše, misli srce dok se mene sjećaš, dok sa mnom pričaš. Da ti i ja nismo 1001 noć, nego beskonačan broj noći. I da u svakom i bivšem i sadašnjem i sljedećem životu uvijek ćemo se držati za ruke. Zato pazi da ljubiš ono što misliš da ti nedostaje, za ono što misliš da povratka nema. Ja znam da ima. Ja pišem svojom krvlju i tvoju i moju pobjedu. A krv je teško izbrisati. Možeš jedino rupčić ili neku krpu na nju staviti, ali ona ipak ostaje. Ona je onaj trag u tvojoj i mojoj vodi. A može li trag u vodi itko vidjeti? Toliko te volim da to više nije ljubav, nadilazi ju. I uvijek te sanjam, od onih prvih dana, od one prve lopte, od onih knjiga koje si pročitao, koje si progutao, od preljepih očiju na tvom licu. Nemoj nikad spuštati pogled. I uvijek budi nasmijan. I ne vjeruj u onu da se samo jednom živi. Život nije moguće da umre. Život nitko ne može odnijeti ni ponijeti sa sobom, jer život ponese tebe. A kad tebe bude ponio, ponijet će i mene. Zato, crveni moj Rubine, nikad nećemo reći jedan drugom zbogom. Jer zbogom je tako nepostojana riječ.
nego ćemo reći za Boga i zbog Boga. Činimo veliku stvar. Ostajemo zauvijek zapisani među ljudima.